Preživjeli Srbi iz Ratkovića izbjegli su u Bratunac, Bajnu Baštu i još neke druge gradove u Srbiji, a u rodno selo najčešće dolaze samo jednom godišnje 21. juna da odaju počast svojim najmilijima koji su ubijeni toga dana 1992. godine. Sve žrtve, njih 24 su bili civili, neki stari, nemoćni i bolesni, a za ovaj zločin još niko nije odgovarao. Prije 22 godine ujutru, rano uzoru, napali su nas muslimani sa sviju strana, pretežno naše komšije, i okupirali selo, i ko je uspio da izvuče glavu, taj izvuku. Mnogi su ranjeni, mnogi su izginuli, i tako u tom izvlačenju izvlačio sam mater, i ja sam bio ranjen. 21. juna 1992. godine selo popaljeno od strane muslimana iz Srebrenice i sve što su zatekli ovdje oni su ubili. Stoku otjerali, kuće popalili, a i što nisu otjerali stoke, to je popaljeno u štalama. To su sve civili, sve. Ubijani su na veoma svirep i žalostan način. Većina od njih je, ne mogu čak ni da izgovorim riječ, zaklano. Baba Desanka, stara 70 i nešto godina, je bila godinama nepokretna. Nađena je zapaljena u kući. Nažalost, svjedoci smo da i za ove zločine, kao i za sve ostale zločine nad srpskim narodom Srebrenice, još niko nije odgovarao. Na nama je da obilježavamo, sjećamo se ovih žrtava, a na institucijama Republike Srpske da preduzmu sve mjere kako bi oni koji su počinili ovaj zločin bili privedeni pravdi. Do Ratkovića, u kome je do stradanja njegovih mještana iz sela živjelo 80 domaćinstava, jedva se stiže, put loš, uzak, zarastao u travu. Iako je prije 4 godine selo dobilo struju i obnovljena poneka kuća, jedino se za sada da ovdje živi vratio Milinko Bogićević. Stalno sam tu ja. A ovi ostali povremeno dolaze? Da, da, da. Evo, nemate puta, vrlo loš put. Da, to je sasvim loše. Živio u tom selu, živio sam do dole. A gdje sad? Bratuncu. Evo, dolazi samo jednom godišnje, čini se ovdje. Jednom godišnje, dva puta. Zadušnica tu na groblje i sad dolazi ja to danas. Zašto se narod ne vraća? Pa nema, će da se vraća. U Lazarevcu sam inače. Dolazite povremeno? Dolazim, ono da svaki mjesec dana. Tu imam kuću, napravili smo i sad sam tu već imam 20 dana, a bio sam prije mjesec dana i tu bi stalno bio, ali da ima još neko. Ali teško se vrati neko zato što nema mogućnost, nema puta, nema ništa. Živjeli ste prije 22 godine, kako je bilo te kada? Užas, teško. Eto kao bili smo zajedno, na primjer, teško je bilo, teško. Ali rekao sam jutros, hoću da proslavim ovaj dan kad sam preživio. Uništeni u ratu, Ratkovići se više nikada nisu oporavili i dalje su njemu brojni i mrtvi od živih, ali upravo zbog njih njihovi potomci ne bi smjeli dopustiti da tako i ostane.